Hvaljeni Isuse Marija, draga braće i sestre, evo sve vas srdačno pozdravljamo. Nalazimo se na grobu Danice Širole, poznate kao Hrvatske male Terezije. Evo, draga braće i sestre, imamo, ona je proglašena kao Božja ugodnica, dakle nije još proglašena blaženom niti svetom, no evo, danas ćemo pročitati nešto o njezinoj biografiji i upoznat ćemo se s našom budućom, evo, službenicom i vjerujemo i sveticom. Danica Širola rođena je u Karlovcu 18. travnja 1900. godine u obitelji Stjepana i Čirile Širole, u kojoj su uz Danicu bila još trojica braće i četiri sestre. Dvije godine nakon Daničina rođenja obitelj se preselila u Zagreb. Danica je završila višu pedagošku školu u Zagrebu i radila kao učiteljica u školi na Kaptolu u Zagrebu, zatim u Krašiću, Svetoj Jeleni i Crikvenici. U svoju službu Danica se bavila i književnim radom. Pisala je pjesme koje je objavljivala u glasniku Srca Isusova i u drugim katoličkim časopisima. Vodila je dnevnik, a po nalogu svoga duhovnika napisala je i autobiografiju. Već od djetinjstva Danica je pokazivala sklonost prema dubljem vjerskom životu. Još kao djevojčica u pučkoj školi navraćala je poslije nastave u samostansku crkvu Svetog Vinka u Frankopanskoj ulici u Zagrebu i molila pred svetohraništem. Bila je članica Marijine kongregacije i velika štovateljica Srca Isusova, čiju je pobožnost revno širila kao učiteljica. Posebnu pobožnost Danica je pokazivala prema Euharistiji. Svaki dan išla je na svetu pričest, pa i onda kada je bila teško bolesna. Na Tijelovo 1920. zavjetovala je Bogu djevičanstvo. Posljednje dvije godine života bolovala je od tuberkuloze koju je podnosila sa strpljenjem i radošću. Preminula je u noći 2. rujna 1926. na glasu svetosti. Pokopana je, draga braće i sestre, ovdje na Mirogoju u obiteljskoj grobnici s koje se mi sada uživo javljamo. Nakon njezine smrti glasnik Srca Isusova donosi o njoj prvi komemorativni članak u kojem čitamo: uminuo je taj život kao zvijezda što je naglo ostavila svoje mjesto i željno poletjela u Srce Isusovo za kojim je tako čeznula. Za života su mnogi u njoj gledali sveticu, dok se poslije njezine smrti to mišljenje još više utvrdilo. Nakon smrti Danicu su počeli nazivati Hrvatskom malom Terezijom. Prvu opširnu Daničinu biografiju naslovljenu Mi o mir iz Božje ljubavi objavila je 2017. sestra Slavica Buljan, članica Družbe kćeri Božje ljubavi. 2021. godine objavljena su sabrana djela Danice Širole koje je uredila sestra Slavica Buljan, a izdao Filozofsko-teološki institut Družbe Isusove u Zagrebu. Danicu Širolu kao izuzetnu osobu ne samo na duhovnom nego i na kulturnom polju prepoznali su još za njezina života i urednici velike spomenice, znameniti i zaslužni Hrvati od 925. do 1925. koja je objavljena prigodom proslave 1000. obljetnice Hrvatskog kraljevstva 1925. godine. Tako su uz njezina oca Stjepana i brata Božidara urednici i njoj posvetili biografski članak na stranici 254 ove vrijedne i važne publikacije za hrvatsku povijest i kulturu. Više o Daničinim objavljenim i neobjavljenim pjesmama možemo pročitati na nekom od njenih stranica. Draga braćo i sestre, evo sada ćemo se pomoliti molitvu za milost po zagovoru Danice Širole. Oče nebeski, tvoja vjerna službenica Danica posjedovala je iskrenu i zauzetu ljubav prema tebi i bližnjemu.
kao revna štovateljica presvete Euharistije i srca Isusova, marljivo se trudila riječi i perom da se tvoje kraljevstvo proširi u srcima mladih i odraslih, strpljivo podnoseći križ bolesti koji joj je još više približio tebi, ostavila nam je primjer predanja u tvoju svetu volju, združenog s Kristovom mukom i smrću, vjerujući da ju je tvoje milosrđe nagradilo za njezine molitve, pokore, dobra djela i kreposti, koji su nam svima primjer za revni kršćanski život, udijeli mi po njezinu zagovoru milost za koju te sada molim. Iznesimo nakanu za koju molimo. Ako je to tebi na slavu i na korist mome vječnom spasenju, po Kristu gospodinu našemu. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Evo, draga braće i sestre, sada ćemo još pročitati jedan kratki citat koji stoji evo na grobu Danice Širole. Malo ćemo se približiti. Dakle, ovako piše: Htjela bih se popet na visoku goru da doviknem cijelom svijetu kolika je ljubav srca Isusova. Evo, draga braće i sestre, dakle, Danica Širola je bila velika štovateljica ljubavi i pobožnosti prema srcu Isusovu. Evo tako da, evo i na njenom grobu je istaknut taj njezin citat. A evo sada još jedna interesantna njezina riječ. Jednog dana, kad sam po običaju poslije svete pričesti pitala Spasitelja: Gospode, što želiš da učinim? Čujem Spasitelja gdje mi kaže: Ostavi sve i slijedi mene. Bile su riječi koje bih čula neprestano u duši svojoj. Pa evo, draga braćo i sestre, svi vi koji ste u mogućnosti, ako ste u Zagrebu, evo, dođite na Mirogoje. Odmah u blizini ulaza, na glavnom ulazu, se nalazi grob Danice Širole, gdje se možete doći pokloniti, izreći svoje nakane, jer evo, mnogobrojna su uslišanja svih onih koji su dolazili na njezin grob i molili evo za svoje nakane. A isto tako, draga braće i sestre, potičemo vas da molite se za proglašenje evo ove velike žene Danice Širole, za proglašenje blaženom, a potom i svetom, kako su joj smatrali još za vrijeme njezinog života.